Apsolutno sam ponosan i na učenike i nastavnike naše škole, kao i na njihove rezultate. I također sam stava da uvijek možemo bolje i više i želimo i bolje i više, i to ćemo u narednim godinama sigurno pokazivati. Jako sam srećan što ove godine sam bio u situaciji da nagradimo 102 učenika i 32 kolega nastavnika i učitelja. To je jedna brojka koja kazuje da se dobro radilo i da smo na pravom putu. Dobro je to što je tradicija, sad ćemo uvesti još novu tradiciju. Nadam se da će to postati tradicija, da najuspješniji učenici i nastavnici budu uslikani, da napravimo neki ili billboard ili neki panel gdje će njihova slika stajati tokom cijele godine kao primjer drugima i jednostavno da ih se sjećamo nadalje.